Dobro večer, ja sam Alma, živim u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini i za tretmane bioenergijom gospodina Omerovića sam saznala od komšinice koja mi je preporučila to i uključila sam se preko Facebooka. Bila sam do sad na 2 tretmana. Poslije prvog tretmana sam osjetila poboljšanje. Inače, imam problema sa vratnom kičmom, oštećena su mi 3 pešljena. Imam neke kalcifikate, imala sam strašne vrtoglavice, posebno u zimskom periodu godine, nesigurnosti i glavobolje. Međutim, sada više nemam glavobolje, a skoro je nestala ta nesigurnost, vrtoglavice više nemam, tako da bih preporučila ove tretmane svima koji vjeruju u ovaj oblik liječenja. Na drugom tretmanu sam pokušala da vidim kako će djelovati na moje sinuse i tu je došlo do poboljšanja. Naravno, pošto sam koristila pola tretmana za vrat, a pola za sinuse, nadam se da će sljedeći put rezultati biti još bolji. Svako dobro, prijatno.